Onda smo razgovarali o ovome požaru koji se dogodio u Osijeku. Podsjećam, dakle, prvi dan kad se požar dogodio, potpredsjednik Medved je odmah otišao tamo na vlade, ja bih otišao odmah, ali nisam mogao snimati neki međunarodni put. Ja sam se to jutro čuo i sa Ivanom Radićem, gradonačelnikom Osijeka, i par sati kasnije sa županom Anušićem. Nisam znao da li je došao već iz Amerike, tada ili nije. Međutim, vlada je non stop pratila cijelu tu akciju, zahvaljujem prije svega hrvatskim vatrogascima, koji su tako požrtvovno radili da se saniraju posljedice ovog velikog požara u ovoj kompaniji. Postoji neke opet polupolitičke inicijative, što na razini županije, što na razini Hrvatskog sabora, mi smo danas donijeli zaključak, da će HDZ-ovi predstavnici u odboru za okoliš predložiti sutra ujutro organiziranje jedne tematske sjednice za koju bi se nadležno ministarstvo, a to je prije svega ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja u svom segmentu koji se bavi gospodarenjem otpadom, ali i sve druge institucije kvalitetno i temeljito pripremile, i nakon toga će se održati rasprava na odboru. To je nešto što smo mi uvijek prakticirali i želimo punu transparentnost da se do kraja rasvijetli što se tu dogodilo, kakav je otpad bio, kakve su bile sigurnosne mjere, da li se to sve poštovalo ili ne. Nama je kao vladi najviše u interesu da se ta situacija razriješi. Pardon, to je što se tiče požara i što se tiče afričke svinjske kuge.